Što misli o optužbama državnog odvjetništva, Ivica Todorić najjasnije pokazuje odricanjem prava na obranu u sudnici. Za šta? Za šta? Za ovu sramotu. Ne zahvaljujem se, ne trebam. U aferi Mali Agrokor teško 1,2 milijuna eura, Todorić je nepravomoćno oslobođen. U aferi Mjenice za prikriveno financiranje Agrokora u iznosu od 2,4 milijarde eura, sud je nedavno vratio optužnicu na doradu. A u najvećoj aferi Veliki Agrokor za izvlačenje 160 milijuna eura iz koncerna protiv Todorića, njegovih sinova i još 12 osoba, optužnica je u četvrtak vraćena na sud. Tužitelji su je prije 8 mjeseci povukli na doradu zbog sumnje da je jedna od tužiteljica odavala tajne informacije iz istrage. Očekujem da će ovaj postupak neslavno završiti za državno odvjetništvo. Naime, isključivo voljom i krivnjom državnog odvjetništva, gotovo 5 godina od počinjenja postupka, mi smo sada ponovno na početku sa vrlo velikim izgledima da optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu vrati optužnicu ponovno u fazu istrage. Obrana se trudi srušiti optužnicu zbog financijskog vještačenja Agrokora koje je DORH platio poljskom KPMG-u. Ispostavilo se da je u vještačenju sudjelovao i hrvatski KPMG koji je ranije angažirao Agrokor. Zbog toga i predsjednik Republike javno ističe da je netko u DORH-u proces protiv Todorića unaprijed osudio na propast. Dakle, netko je odgovoran za tu minus inteligentnu katastrofu. To što se tiče države, naših novaca koji će biti potrošeni na to, da bi se Ivicu Todorića strpalo u zatvor nakon što su mu oteli firmu. Potrošeno je novaca i vremena i resursa tog istog DORH-a koji se ne snalazi ni u drugim predmetima. Osim što ponavlja da je Agrokor otet, Milanović je izjavio i da je premijer Andrej Plenković pritom pogodovao ruskim interesima. Zbiregativni bank Rusije, znate što je to? Sberbank. Vnješnja trgovi bank, vanjska trgovinska banka. Dakle, oni su postali vlasnici ogromnih resursa u Hrvatskoj, zahvaljujući Plenkovićevom kapitulanstvu. Dok Milanovića šira javnost u tom kontekstu ne shvaća ozbiljno, novinar, publicist i ekonomski analitičar upućuje baš na to. To je izjava predsjednika Republike. Ona ne može biti beznačajna. Ja bih ga u Todorićevom slučaju pozvao kao svjedoka. Kad je riječ o optužnicama, Ivanković sumnja da su fokusirane na bitno. Najvažnije bi bilo dokazati da su ti gubici rezultat ne aljkavosti, već izvlačenja novca. I tad imate desetke tisuća stranica u kojima su ta vrsta rasprava se vodi. To je, ja mislim, s pravosudne točke i sa ekonomske točke i sa točke uređenja sustava zapravo strašno. Uvjeren da je pokraden u politički montiranim procesima, Todorić je, tražeći novčanu odštetu, tužio državu u Washingtonu pri Svjetskoj banci. Ako bi ovdje bio potpuno oslobođen, pa još Milanović govori to što govori. To mi se čini drama za jedan roman. Konačni rasplet najsloženije gospodarske afere u Hrvatskoj, kažu naši analitičari, čekat će se još godinama. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.